Dobar dan, dragi ljudi, evo, htio bih vam još staviti fokus na neke stvari. Dakle, prošle godine, u srpnju 2021. Znanstveno istraživanje gdje su umirili majke, žene koje su dojilje i rekli su da nikakvi tragovi cjepiva, mRNA cjepiva, ne dolaze u majčino mlijeko i da, dakle, u tom pogledu nema nekih potencijalnih teškoća ili nečega za majke dojilje. I evo ga, dakle, prije dva dana, 26. rujna, izašlo je novo znanstveno istraživanje koje kaže, hops, ipak u majčinom mlijeku, dakle, sve žene koje su cijepljene, ipak u majčinom mlijeku pronalazi se mRNA. Puštam vam, dakle, oba znanstvena istraživanja pa ih možete pogledati i to samo govori koliko je bilo šumova u komunikaciji, koliko je ekipa gurala samo jednu stranu medalje, a drugu su skrivali, koliko je pandemijska interesna skupina igrala iz ovih ili onih razloga samo da sebi puni džepove, da okreću milijarde i milijarde na grbačama ljudi, da nešto potpuno neprovjereno prokažu i kažu da je provjereno i nešto što nije posve sigurno, da tvrde da je sigurno i nešto što donosi toliko nuspojava da kažu da ne donosi i to sve skupa u cijeloj ovoj priči koju mi sada živimo samo pokazuje kakvi su to igrači, sjena i ko zna čega sve ne. Rekli bi ovi stay tuned, dakle ostanimo u kontaktu, ostanimo povezani, isplivat će sva istina na površinu. Piše u jednoj knjizi, ništa nema skriveno, što ostaće u tajnosti, tako neka bude.